Labin, grad bogate prošlosti, srednjovjekovnih zdanja i neopisivo lijepe prirode, ali i mjesto neodoljivo ukusnih pizza koje dolazi iz vrhunske kuhinje pizzerije Pineta. Očekuje vas veliki izbor od čak 24 različite pice, perfektno ispečene za vrhunski užitak, a svaka je spoj savršeno prhkog tijesta, specijalne recepture i neodoljivih kombinacija okusa. Uz pice probajte i sočne tortilje, mesne ili vegetarijanske i uživajte u bogatim porcijama jutarnjih marendi. Vaš najbolji izbor, pizzerija Pineta.